Premijernim izvođenjem igara sa Ozrena i Trebave članovi izvođačkog ansambla otpočeli su godišnji koncert kojim je Srpsko kulturno-umjetničko društvo Derventa obilježilo 25 godina postojanja i uspješnog rada. Dervenčani su potom uživali u spletu igara koje su odigrali najmlađi članovi društva, a dlanove nisu štedjeli ni prilikom izvođenja igara iz Niša i Binačke Morave. U proteklih četvrt vijeka vrijedno su radili, nastupali su u zemljama regiona, ali i ime rodnog rada pronosili širom svijeta. Folkloraši ističu da su putovanja i druženja sa članovima iz drugih društava i najzanimljivija. Ovo je moja četvrta godina, krenuo sam od šestog razreda. Veoma se sviđao folklor jer mogu s drugarima da uživam i preporučujem svakome ko želi da se učlani da je veoma dobro i fino da se družimo kao drugari i putujemo. Već smo putovali u Makedoniju, 5 dana bili i idemo ovako često u Srbiju, učestvujemo u festivalima. Privuklo me prvo to što sam imala dosta drugara ovdje u društvu i krenula sam onda, oni su me nagovorili, ajde sa nama, ići ćemo na turneje, družit ćemo se i eto tako je sve počelo. Oko 150 članova društva predstavili su igre iz naših krajeva, ali i Srbije i Makedonije, a svoje umijeće pokazali su i članovi pjevačkih grupa. 25 godina unazad Srpsko kulturno-umjetničko društvo Derventa kao poklon svojim sugrađanima organizuje godišnji koncert na koji ulaz ne naplaćuju. Od osnivanja do danas u društvu aktivno igra i Slađana Gavrić. Četvrt vijeka u društvu je, kako kaže, brzo prošao. Brojni su lijepi trenuci koji se pamte, a one manje lijepe ljubav prema očuvanju tradicije nadjača, pa se oni brzo zaborave. Sada neka djeca s kojima sam ja igrala trenutno dolaze kao stari članovi, a oni su za mene to bili djeca. Naravno da se uvijek pojavi, ima djece koja vole, ima i onih koji nemaju baš previše smisla, međutim jednostavno vole i dolaze i može se nešto i naučiti. Imamo mnogo poziva i na putovanja i na nastupe i željeli bismo svašta, ali nažalost nije moguće sve bez financija. U proteklih godinu dana vrijedno se radilo, pa su u repertuaru sa već uvježbanih 15 koreografija dopisali i dvije nove. Dervenčani napominju da čuvati živopisnu tradiciju našeg naroda nije lako, ali uprkos iskušenjima društvo opstaje. Za sve članove, a posebno za one koji su tu 20 ili više godina, imamo članove koji su tu i po 20 godina aktivni članovi u društvu, mogu da kažem da su ovo emotivni momenti, jer se prisjećamo svi ti godina unazad šta smo sve prošli, bilo je i teških vremena, malo ljepših vremena, smjenjivala su, sajmo reći, dobra i loša vremena, ali uspjevali smo da opstanemo, prije svega zahvaljujući entuzijazmu, volontarizmu svih naših članova, jer smo možda jedno od rijetkih društava gdje svi članovi su volonterski angažovani u društvu. Planova im ne manjka ni za naredni period. Osim priprema za turneje u Srbiju i Slovačku, najavljuju rad i na postavkama novih koreografija.